Tenis je jedan od sportova koji se u Hrvatskoj često prati, a hrvatski tenisači postigli su zavidne rezultate na mnogim prestižnim natjecanjima. Osim rezultatima možemo se pohvaliti i dugom tradicijom igranja ovog sporta u Hrvatskoj. Prvi teniski klub u ovom dijelu Europe osnovan je 1900. godine i to u Gospiću. U Gospićkoj park šumi Jasikovac izgrađeno je prvo tenisko igralište. Nažalost, od tog terena danas nema ni ostataka, ali tradicija je ostala. Kasnije je izgrađeno još nekoliko terena, a tenis su u glavnom ličkom gradu igrali časnici i pripadnici hrvatske kulturne elite. Tenis u Gospiću općenito postoji više od 100 godina, ali klub radi od 1997. godine na čelu sa predsjednikom Ivanom Radoševićem. Danas broje 20 članova. Interes djece za bavljanje ovim sportom postoji, ali veliki problem je manjak trenera u Gospiću, ističe Alić. U prošlosti smo imali solidan odaziv mladih, bilo je uvijek oko 20 klinaca, međutim, trener je zbog svojih privatnih obaveza morao ići u Italiju, pa je onda škola tenisa je malo trenutno zaostala, ali u cilju je da se vrati do godine da ponovno bude što više klinaca na terenima. Dolaskom ljepših dana kreće i sezona tenisa u Gospiću. Zaljubljenici u bijeli sport pripremaju dva tenis terena uoči tradicionalnog turnira koji je prošle godine ispunio sva očekivanja. Jedan teren je trenutno gotov, može biti pušten u funkciju, a drugi teren je trenutno u izradi, ostale su još ima dosta toga za napraviti, ali se nadamo da će to ovaj tjedan, tako da bi od 1.7. pustili oba terena u funkciju. Prošlogodišnji turnir se održavao 3 dana, znači petak, subota, nedjelja. Bilo je natjecanje pojedinačno i bilo je utješni turnir za sve one igrače koji izgube u prvom kolu. Prošle godine sam sudjelovao na tenis turniru u Gospiću. Što se mene tiče, bilo je odlično. Odigrali smo nekoliko kvalitetnih mečeva uz tenisači iz Gospića bili su i gosti iz Ogulina i Vrbovskog. Cilj ovogodišnjeg turnira je privući igrače iz Gospića, Otočca, Ogulina, Rakovice i drugih bližih gradova u Ličko-senjskoj županiji, a možda i šire. Do početka srpnja u planu je potpuna sanacija terena. Stvoreni su dakle uvjeti da se slavni dani tenisa u Gospiću možda ponovno vrate.